Pozdrav svima, draga ekipa, evo opet vaše seke iz Sijeg, opet isto drugo vrijeme, isto mjesto kao i prošle godine. Pokazati sami ulaz u Tuzlu. Kroz fontana na glavnom kreditu u centru. Da vidite malo prizor. Kako Panonika izgleda. Javina kišešnje počela otiše sa panonskih slanih jezera, došli smo u apartman, ispunila se i upravo tu krenite uz terase, kako će sunce izaći, papa će plivati, Barbara Bobak, hoće li nastupiti, hoće li biti još kiše, ne znam.